slušným pútovima. My tebe zovú, daj sliediš. Sveti sa Ježišovi hrieči. Ty si svetlo svet. Kada vidíš da tvoj prijatelj ide lošim putom, da je pao, doći će ti misao. A što se to mene tiče? Kada se sjeti Isusovih riječi, ti si svjetlo svjetla. Gledaš u svijeću, ostani svjestan i svjestan. Isus želi da budeš svjetlo u svijetu. Gledaš u svijeću, reci u sebi, Isuse, hvala ti što me pozivaš, da ja budem svjetlo drugima.
sent lontano. Srce mlade i žate, rana Isusa. Tražite od Isusa da ozdravi vaše rane. I ti sad možeš reći da svome križu. Sebi. Možeš sebe prihvatiti tako kakav jes. Tako kakva jes. Hai visto l'unico? Non lo so, per il momento, di me.